Pitanje glasi, na koji način se vrati zločestim osobama ili zločestim ljudima? Prije nego vam odgovorim na koji način se vrati, ajmo jednu stvar ovdje osvijestiti. Biti zločest je zapravo produkt. Da li postoje zločesti ljudi? Postoje. Da li postoje zločesti postupci? Da li zaista možete svjedočiti osobama koje bi nazvali zločestima? Možete i itekako, ali molim vas razumite da je zločestoća produkt tuge, boli, nemoći, ljutnje, frustracije, nezadovoljstva. Dakle, zločestoća kao takva je nus pojava ovoga što sam vam nabrojala. I zato vam ja često kažem, osobe koje napadaju druge su u boli. Dakle, najviše ljubavi treba ona osoba za koju smatrate da je ne zaslužuje. I mnogim ljudima se javi otpor kad ovo čuju. Ali kad istinski razumijete i kada gledate očima ljubavi, očima izvora, očima svemira, očima Boga, kako god hoćete, vi zapravo vidite te ljude kao povrijeđene. Da biste ovo mogli dobro razumjeti, da biste sve u životu mogli dobro razumjeti, uvijek se prvo okrenite sebi. Pogledajte kada ste vi zločesti, kada vi napadate, kada se vi zaderete, kada vi vrijeđate, kad ste vi u nemiru u sebi. Ako niste to do sad osvijestili, ajde pokušajte. Ajde sljedeći put, kada budete onako zavikali, kada budete drsko odgovorili, kada budete imali neku reakciju, pokušajte osvijestiti istog trena, se okrenite sebi i pogledajte što je u vama. U vama je borba. Vi ste nervozni, vi ste frustrirani, nešto vas je izbacilo iz takta i tada je ta ljutnja, zločestoća, zapravo taj jedan postupak koji može izgledati zločesto, je nus pojava tog vašeg osjećaja. I kada to razumijete, onda razumijete da se to događa i kod drugih. Dakle, da li postoje zločesti ljudi? Postoje, mogu raditi, čak ne bi rekla ni zločesti ljudi, nego ljudi koji rade zločeste postupke. Evo, mislim da je ovo najbolje ovako definicija i objašnjenje. Evo, to je prvo bilo važno da razumijete. Kako im se vrati? Pa vraća im se istog trenutka to što su u nemiru. Dakle, ljudi koji rade zločeste postupke, kao što smo rekli malo prije, su već sami u nemiru, već su sami frustrirani. Dakle, taj osjećaj koji oni imaju u sebi, vjerujte mi, je i više nego previše kako se njima to vrati. Ne morate se osvećivati, ne morate se boriti, ne morate, jer zamislite samo život u kom se probudiš sa namjerom da povrijediš drugoga, spletkariš, želiš se osvetiti, želiš nanijeti zlo drugome, pričaš o drugima, ogovaraš druge. Kakav je to život? Nije li to već dovoljno im vraćeno? I kad to razumijete, onda razumijete da nemate potrebu vi apsolutno ništa raditi da se toj osobi već vratilo. Ono što je važno da razumijete je da kada je vama fokus na takvim osobama, vi vibrirate tako. Kada je vama fokus borbe protiv takve osobe, vi vibrirate tako. Kada sjedite s nekim i pričate kako drugi ne valjaju, što ne rade dobro, kako bi vi to bolje, vi tako vibrirate. Svemir ne zna da vi pričate o drugoj osobi. Svemir ne zna kada pišete komentare na društvenim mrežama negativne, ali sve to treba dobro razumjeti jer to je i vaša potreba da se vi osjećate dobro. Čim imate potrebu nekome ukazati na ono što kod njega ne valja, već se vi ne osjećate dobro, želite se osjetiti bolje jer vi bi to bolje, vi ćete to bolje. Dakle, i već čim imate potrebu staviti fokus kod drugoga na onoga što kod njega ne valja i to naglašavati, onda je taj nemir u vama.
Zato ima ona predivna rečenica, ako nemaš ništa lijepo za reći, rađe šuti. Evo, to je važno da osvijestite. I kada vi razmišljate o negativnim osobama i ljudima koji vam nanose nešto loše, svemir ne zna da vi mislite na nekog drugog. Vi vibrirate isto tako kao i osoba na koju mislite. Dakle, kako im se vrati? Vrati im se već tako što su u nemiru.